Nordijsko hodanje sve je popularnija rekreativna aktivnost među osobama starije životne dobi. Taj oblik vježbanja jača mišiće, poboljšava ravnotežu i kardiovaskularne sposobnosti te pomaže u gubitku tjelesne mase. Društvo Aktivan život to dobro zna, pa treninge organizira već 15 godina. Idemo malo rameni pojas. Zagrijavanje prije treninga nordijskog hodanja se ne preskače. Nordijsko hodanje prepoznatljivo je po korištenju laganih karbonskih štapova, a dobrobit za zdravlje od ove aktivnosti je višestruka. Jako je dobro, za cijelo tijelo se razgiba, u disanju mi pomaže. Istežu se mišići, radi se na podizanju energije, podizanje imuniteta, bolje se čovjek osjeća. Nordijsko hodanje kao tjelesna aktivnost rasterećuje donje ekstremitete i lumbalni dio leđa i jača gornje ekstremitete, jer na neki način oslanjamo se na štapove prilikom hodanja, odgurujemo se i na taj način možemo postići i puno veću brzinu kretanja nego što je to kod običnog hodanja. Društvo sportske rekreacije Aktivan život s ciljem promicanja zdravlja već 15 godina organizira sportske rekreativne treninge. Osim treninga nordijskog hodanja, društvo organizira i treninge rekreativnog trčanja te planinarske izlete. I imamo jedan vrlo zanimljiv projekt, to je Vikend na Medvednicu, dakle to su planinarski izleti po našoj planini, gdje svaki vikend obilazimo jednu drugu stazu kako bi upoznali cijeli park prirode Medvednica. Nordijsko hodanje je sve popularnije zbog svoje društvene komponente. Intenzitet vježbanja možemo prilagoditi svojim fizičkim sposobnostima, pa je ova aktivnost prikladna za sve dobne skupine.